Evo nas ponovno u Gradskom vrtu na početku treće emisije Bijelo-plavog 11 terca u drugoj sezoni emitiranja. Udobno se smjestite jer pred vama je zanimljivih 11 minuta. Na redu je naša rubrika Bijelo-plave dumine. U idućih 60 sekundi malo bolje upoznajte našeg napadača Muzafera Ejupija. Muzo, što si u horoskopu? Djevica. U kojem si gradu rođen? Skoplje. Koji ti je najljepši grad u kojem si bio? Istanbul. A u koju bi zemlju htio putovati? Ne znam, mislim da je Amerika. Koja ti je bila prva igračka koju pamtiš iz djetinjstva? Ne znam, ne pamtim, nisam volio previše igračke, ali iskreno se ne sjećam na to. Jesi li odmah htio biti nogometaš? Nisam. Prvo sam krenuo hrvanje, pa onda krenuo sam na nogomet. Voliš borilačke sportove? Naravno, ko ne voli. Imaš li omiljenog borca među tim sportašima? Nemam previše, ali volim to. Ako je na televiziji u isto vrijeme boks ili nogomet, što biraš? A naravno, nogomet. Što najviše voliš? Ovoga smo tjedna, točnije utorak, gostovali u Bosanskoj Posavini. 70. godišnjicu svoga postojanja i djelovanja obilježila je NK Sloga iz Tolise. Bilo je to zaista lijepo i ugodno druženje s našim domaćinima iz Sloge, županijskog ligaša iz mjesta Tolise u Bosanskoj Posavini. Bijelo-plavi su uveličali proslavu i obilježavanje 70. godišnjice kluba, a kiša nije mogla pokvariti ugođaj i dobru atmosferu. Posavljani su se potrudili da nam budu srdačni domaćini, pripremili su i poklone, a poznato je i da NK Osijek nikome ne dolazi u goste bez svojih darova. Osim što smo darivali ljude iz NK Sloga, bila je to prigoda da poklonimo i uramljeni dres našeg prvoligaša s brojem 27, bivšem prvotimcu Bijelo-plavih Matine Retljaku, koji je svojedobno iz Orašja stigao u redove nogometnog kluba Osijek, u kojem je proveo dvije sezone te igrao u onim nezaboravnim europskim utakmicama tadašnjeg kupa UEFA. Naši su igrači i zapjevali sa svojim domaćinima, koje smo pozvali da nam budu gosti na nekoj od prvenstvenih utakmica u Gradskom vrtu, što su oni vrlo rado i prihvatili. Gost u ovoj emisiji je čovjek koji ima vrlo važnu i odgovornu zadaću u nogometnom klubu Osijek. Riječ je o sportskom direktoru Alenu Petroviću. U svakom klubu, pa tako i u nogometnom klubu Osijek, naravno da je iznimno važna uloga sportskog direktora. Za Alena Petrovića možemo reći da je arhitekt na neki način ove momčadi Bijelo-plavih, računajući vrijeme od kako je nova uprava preuzela vlast u našemu prvoligašu. Alene, nije bilo lako zaokružiti priču na ovaj način i osigurati kvalitetu igračkog kadra koja se i u Europi pokazala takvom da je nedostajalo jako malo da Osijek čak dođe i do skupine Europske lige. Pa je, tako je. Mi smo došli, ima skoro godina i pol. Prvi dio je bilo potrebno ostati u ligi. Od nekako prošlog ljeta, skoro godinu dana, počela je prava nekako konstrukcija prve momčadi. Zna se da su u početku došli Knežević, Vojnović, a od ljeta onda prvih 8 igrača i sada ovo drugo ljeto još 8. Bilo je međuvremenu nekih odlazaka, ali mislim da smo pogodili i što se tiče kvaliteta, što mene posebno raduje i sa godištima tim igrača. Nismo htjeli uzimati starije igrače, htjeli smo jedan potencijal, tako da ti igrači koji su došli mogu još dobar broj godina igrati za prvu momčad. Ale ne bio si kapetan, odigrao puno utakmica, evo u drugom mandatu i sportski direktor. Što je teže? Teže je, evo, po kilama se vidi. Teže je biti sportski direktor. Ne, zaista, ljepše igrati, zdravije. Kažu da si uvijek bio dobri duh u Gradskom vrtu i najšaljiviji tip od svih ovih igrača i djelatnika koji su bili tu. Pa dobro, to je onako, volim se našaliti, jer dosta ozbiljnosti pri ovim pregovorima i takvim stvarima, pa se onako volim opuštenu atmosferu, volim smijeh i volim se zabaviti, ali to se ne kosi s poslom,
bar za sada, tako da Je li te netko od ovih koje si dovodio u gradski vrt izluđivao u pregovorima? Pa nije neko izluđivao. Specijalno, izluđivali su ovi koji nisu došli. A ove koje smo doveli, ne mogu ja sad baš gledam. Ne mogu se sjetiti nekog specijalno da je bilo nekih problema. Ima osebujnih likova u evropskom pa i u hrvatskom nogometu. Ajmo izdvojiti nekoga ili ispričati neku anegdotu. Anegdotu? Pa nadam se da se neće meni dogoditi. Jedan agent iz Bosne mi je pričao kako je dovodio jednog igrača. Sletio je, pošto je pričao francuski, doveo ga je na stadion. Ovaj rekao, ja ne nogomet, ja košarka. Tako da, nadam se da neće toliko pogriješiti. Pričaš engleski, njemački, portugalski. Jesi li ruski naučio u međuvremenu? Ruski učimo trenera Zekića. On dobro priča. Ja kad pričam ruski, on se smije, nisam pričao. Mucam još malo talijanski, španjolski, ali tako, leže mi jezici. Jesi li probao Zekićeve gulaše o kojima se priča na široko i na veliko? Probao sam gulaš, dobar je, a jednom prilikom je nešto pravio. Govorim nešto jer trajalo je dosta dugo i onda kad je došao na stol već je bilo negdje pola jedan, sjeli smo na terasi i sva sreća nismo vidjeli šta je, ali čak i nije bilo loše jer još uvijek ne znam šta je to bilo. Mislim da trener treba pustiti da radi svoj trenerski posao. Oni su onako specifični tipovi. Neko glavno određenje trenera bi rekao da je nervoza, pa ih trebamo tu pustiti da rade. Osijek ne trči za novcem, Osijek ima, zahvaljujući vlasnicima, riješen budžet i nije u situaciji da kao prije par godina mora prodati. Znači, sigurno će doći do nekih odlazaka u momentu, ali bit svega je da želimo imati jaku ekipu i da želimo napraviti iz godine u godinu sve bolje i bolje rezultate. Naravno, nekad će ići, nekad neće, ali želimo prema gore, uvijek prema gore, uvijek bolje i uvijek se dignuti ljestvicu da bi to sve imalo nekakvog smisla. Učlani se u Bijelo-plavi klub i postani član NK Osijek cashback programa. Učlani se i registriraj. Podrži svoj klub i ostvaruj brojne pogodnosti. Više na cashback.nk-osijek.hr. Ja sam se učlanio, a ti? Ovih su dana naši Bijeloplavi imali zaista zanimljiv foto i video shooting, a pogledajte kako je to izgledalo kroz kamere NK Osijek TV-a. Izabrali smo sretnog dobitnika, u ovom konkretnom slučaju sretnu dobitnicu. To je Dora Cindrić, koja je u prošloj emisiji osvojila klupsku posteljinu. Ovo je prilika da joj dakako i čestitamo. A i vi možete osvojiti neke od vrijednih poklona u sljedećim emisijama. Ono što trebate učiniti vrlo je jednostavno, lajkati ovaj video i pretplatiti se na YouTube kanal Nogometnog kluba Osijek.
pobjednici se trebaju javiti na ovu adresu.